sportom u Europu s atletskim klubom Maraton 2006. Zrakoplovno-tehnički centar Velika Gorica. Baby maraton 25 metara za djecu do 3 godine i utrka građana na 3 i 15 km. Dan Europe 2011 obilježit će se i rolerskom ligom osnovnih škola, kao i hrvatskim inline kupom. Dobro, evo, super, jučer je bila utrka u Krašiću, to sam trčao 23 i onda sam danas se probudio, je malo osjetio, umrao sam, došao danas na ovu trku. Danas sam se jutro super osjećao i došao sam ovdje, ali sam malo osjetio umor od jučer. Dolazim iz Zagreba, trčim za atletski klub i Sinj. Super, koja kombinacija! Zumba ples je u biti vrsta aerobika i fitnessa inspirirana latino glazbom.
Lijep pozdrav svima, lijep pozdrav iz Velike Gorice. Evo, danas ste bili svjedoci jedne velike međunarodne priredbe koja je obilježila na jednoj posebnoj trasi, a to je trasa u Velikoj Gorici. To je jedna avionska pista koja će, evo, i slovokonom fotografijom, a i slikom, je tako obići cijeli svijet. Po nas posebno raduje što rekreacija HR kao jedan od promotora ne samo atletike, nego cijelog načina zdravog življenja, evo, našla se ovdje u Velikoj Gorici, te nam je dala jednu veliku potporu i to nije po prvi puta. I utrke koje smo prije radili, a i sad nas predstojeće koje nam dolaze, rekreacija HR je ta koja nam zaista daje svekoliku potporu. Još možda na kraju da kažem da se zahvaljujem svima, a posebno bi pozdravio i vašeg jednog sudionika koji je zauzeo odlično mjesto u ovoj zahtjevnoj utrci. I na kraju svima najbolje i sve i pozivamo 25.6. da nas se priključe u Čigoću kada organiziramo veliku manifestaciju. Dođi, trči, hodaj u Čigoću, prvom europskom selu roda u Hrvatskoj. Hvala svima i vidimo se 25.6. u Čigoću.